Putopisne reportažne priče od uvijek su bili sastavni dio sporta nedjeljom. Nakon izvjesnog perioda pronašli smo za vas jednu sjajnu stvar. Vrlo malo pričamo o egzotično nogometnim zemljama, te kako recimo Maroko sredi nekog na svjetskoj smotri, onda je fokus tu. A sjeća li se iko ili pamti da je jedna Saudijska Arabija skinula skalp svjetskim prvacima Argentincima na čelu s velikim Mesijem? Već tada sjevnula je nama ideja da shvatimo kako i na koji način promišljaju svoj napredak na globalnoj nogometnoj sceni savezi i arapskih zemalja. A i tu izgleda ništa bez Hrvata. Možda znate ili ne, ali jedan od najboljih mladih naših stručnjaka nekada u našem nogometnom savezu, a puno poznatiji po uspostavljanju kičme nogometne škole Dinama, koja i nakon vremenskog odmaha i odlaska Romea Jozaka ubire plodove tog višegodišnjeg studioznog rada. Romeo Jozak je sada u Saudijskoj Arabiji, već par sezona obnaša dužnost tehničkog direktora za razvoj saudijskog nogometa. A o kvaliteti rada govori činjenica da su mu Saudijci se požurili ponuditi novi, bolji ugovor našem stručnjaku na još 4 godine. A kad je kod nas bio, kako je ono bilo, laptop, trener, stručnjak, jel? Hrvatska posla, rekli bi. Uglavnom, njegovu ideju da mlade nogometaše iz Saudijske Arabije regrutira kroz kampove u Europi, jer ipak je tu ishodište svega u Europi na starom kontinentu, naišlo je na oduševljenje poslodavaca koji ne pitaju za cijenu. I tako već izvjesni period traju grupna povremena natjecanja turinskog sustava gdje mladi igrači Saudijci igraju s vršnjacima poput Valencije, Newcastle, Olympiakosa, Genka, Dinama, Crvene zvezde i ostalih sjajnih nogometnih kolektiva koji imaju u svojoj vertikali kvalitetan rad s mladim igračima. Ovoga puta turnir se odvija u malom mjestu tik uz Barcelonu, Salou, oplahnut mediteranskim suncem, vjetrom, kristalno plavim morem, negdje oko 100 km zapadno od Barcelone. Evo, druga godina završava ovdje, jako sam zadovoljan, jako sam sretan. Ovo nam je radni projekt ovdje koji se nalazi u Španjolskoj. Španjolska je općenito svima nekako u svijetu, ajde, neki nogometni prefiks za neku kvalitetu, jel tako, Barcelona, Madrid, pa i španjolska reprezentacija, a uz to sve ostalo se veže i kvaliteta i života i samog nogometnog natjecanja i svega, tako da smo ovdje prebacili radni projekt ministarstva već prije 4 godine, idemo dalje. Ja jako puno putujem, naravno često sam i u Saudijskoj jer je vezano sve za njih, međutim da, produžio sam neki dan, sam potpisao na produženje na 4 godine nove, ne samo zbog toga, nego je ogromna količina ulaganja, svi znaju Saudijaca, jako puno projekata novih se otvara, nogomet je broj jedan priča u Saudijskoj, tako da jako sam zadovoljan. Kad čovjek pogleda na društvenim mrežama, onda vidi naravno što sve Saudijska Arabija kao bogata zemlja radi, ne samo na infrastrukturi, gospodarstvo, dakle vanjska politika, utjecaj, važnost, ali naravno ovo što si sam rekao, nogomet je taj koji je možda najkvalitetniji ambasador svih zemalja, pa tako i njih. Što je tvoja, još jednom ajmo ponoviti, uloga u Ministarstvu sporta? Što je želja? Okupiti najbolje mlade Saudice i da se okušaju na neki način u kontekstu najboljih europskih kolektiva? Pa jedan od prioritetnih ciljeva, recimo sa završnicom svjetskog prvenstva, gdje su oni napravili nešto pobjedom nad Argentinom koja je odjeknula, međutim realno morate imati na umu da je to bila jedna od njihovih boljih generacija u povijesti koja je napravila nešto sa Argentinom, međutim kad se pogleda u globalu na svjetskom prvenstvu ipak ne. A oni sa aspiracijama, sa talentom, sa brojem ljudi, sa financijama koje imaju, oni žele biti ovo što je Maroko recimo napravio, tako da budu u polufinalu, pa još možda nešto više jer su jako ponosni, jako su talentirani, imaju jako veliku količinu igrača i oni misle u svojim očima da zavrjeđuju sam vrh. Naravno, sam vrh pored živuće Europe i Argentine i Južne Amerike nije lagano. Jedan od načina i puteva ostvarenja tog cilja je upravo to da im igrači igraju u najboljim klubima Europe. Da, oni su doveli Ronalda, oni će možda dovesti Mesija ili nekog drugoga ili našeg Luku. Međutim, sama liga kao liga neće biti nikad toliko kompetitivna da bi iznjedrila kvalitetu takvu da se mogu natjecati sa najboljim reprezentacijama svijeta, jer svi dobro znamo da marokanska reprezentacija, ne govorimo sad o Hrvatskoj ostalima, nego marokanska reprezentacija koja je bila hit iznenađenje van Europe svima, jel tako, pa tako i Saudicima u njihovim očima, svi ti igrači igraju u Europi. I to u ozbiljnim klubovima, igraju prvih 11 i to je putokaz i samim Saudicima i tu je neka moja glavna uloga da te njihove igrače koji su na pragu prve momčadi selektiramo, odaberemo i dovedemo na jedan objektivan način, znači bez, što se kaže, poguranca bilo koje vrste financijskog, na jedan objektivan način da zavrijede da igraju u Europi kako bi. Pa Romeo, ako već imaju toliko
financijske izdašnosti ili želje za iskorakom u Europi. Pa što nešto slično ne bi poput nekog kampa napravili u Hrvatskoj, doveli Saudijsku Arabiju, kolokvijalno kazano, u Hrvatsku? Nije nemoguće. Zašto? Ukratko, jer je Hrvatska ima jedan nogometni predznak, jednu kvalitetnu, ono što naravno oni kao Saudici koji si mogu priuštiti ljudskim rječnikom govoreći sve, jel tako, mogu stvarno priuštiti sve, u današnje vrijeme nemaju čak ograničenja budžeta, ali još uvijek oni gledaju svoj interes. Znači, neće oni bacati novce, oni ljudi koji misle da Saudici bacaju novce, ne bacaju, jako puno pametnih ljudi, inteligentnih, ljudi koji gledaju dugoročnu strategiju. Oni kad nešto kupuju, kupuju sa smislom i ciljem. Ako kupe Newcastle, kupaju ga sa smislom i ciljem, koji ne mora biti razvojni karakter, nego može biti neki investicijski, neki marketinški, kao što je dovodnja i dolazak samog ovoga Ronalda. Međutim, Hrvatska kao Hrvatska, ne samo zbog mene, naravno, nego i Hrvatska ima jedan ozbiljan nogometni predznak, ima jednu ljepotu, blizu nam je more, oni gledaju cijeli paket. Španjolska nije odabrana samo zbog, naravno, zbog toga jer je danas sunčano vrijeme, nego zbog toga jer je tu cijeli paket života, blizina, temperatura, mentalitet nekako slični njima. Hrvatska nije daleko od toga, evo, ja mogu reći, naravno, da ću uvijek napraviti za svoju državu maksimalno što uvijek mogu napraviti, do one granice dok je to normalno, ali Hrvatska kao Hrvatska sigurno je jedan od prioritetnijih lokaliteta u Europi, mimo recimo ove dvije, tri zemlje koje sam sad se rekao, mi smo tu sigurno gore u top 5 njima interesantnih država za neke nogometne investicije. Vidjeli smo u sastavu Dinama, ovog Dinama koji je sudjelovao na jednom od turnira, vidimo jednog igrača koji je upravo iz Saudijske Arabije došao u Dinamo, riječ je o dečku koji se zove Malik. Ne samo on, Abdul Malik je 2004. godište junior, aktualni U19 reprezentativac Saudijske Arabije i kažem, taj jedan od ciljeva i zadataka mojih prioritetnih je da mlade igrače stavljamo u klubove Europe. Trenutno ih imamo 28. Dva su u Dinamu, puno ih je okolo, upravo po Grčkoj, Španjolska, Češka, Srbija, u Zvezdi ih imamo nekolicinu također. Tako da, znate kako je, mi njih stavimo, međutim, da li oni objektivno svojim kvalitetom i karakterom zavrijede izbore, neku minutažu, to je na njima. To ne možemo mi sami i ne želimo i nije poanta posla to da se nešto zove, gura, plaća, ne znam šta, ne daj Bože, nego jedna objektivna priča kako bi se realno objektivno izborili za neku kvalitetu i samim time nakon toga i napredak. Međutim, imamo ih 30-ak, kao što sam rekao, u Europi, koji se bore, trude, rade. Dolazi nam sljedeće godine, 2005. godište, reprezentacija doslovno Saudijske Arabije U19, gdje će biti vrlo, vrlo puno talenta i idu ponovo sljedeći. I tako polako, dok ne skupimo kvalitativno 11 igrača Saudijske A reprezentacije koji će osvojiti, reklo bi se, ajde, polufinale svjetskog prvenstva. To je neka ideja, dugoročna i neki cilj. Dinamo je pokazao na turniru moć nad Saudijcima. Nismo iznenađeni. Ali bogme, Zvezda je dobila, kolokvijalno kazano, po ušima od iste ekipe. Razloga apsolutno za zadovoljstvo u stožeru Jozaka. E da, kad smo već kod stožera, za razliku od prethodnika Nizozemaca, koji su uglavnom bili samo Nizozemci, Jozak je kooptirao stručnjake iz gotovo cijelog svijeta. Španjolske, znači domaće ljude, Meksika, same Saudijske Arabije, ali bez potpisa Hrvata poput fenomenalnih ljudi iz Osijeka, poput Tomislava Mikulića, ali i dobrog duha ekipe Saše Milaimovića, ljudi, kakva je to ekipa. Barcelona je otprilike 100 km istočno od Saloa, nogometnog centra Ministarstva sporta Saudijske Arabije. Pronjuškali smo naravno malo i po prestolnici Katalonije. Priču u Španjolskoj, točnije u Barceloni, ne krenuti ili barem ne doći u jednom dijelu do ovog kultnog mjesta bila bi grehota. Camp Nou, Xavi, Iniesta, Messi, Lewandowski danas i tako dalje. Da, tu su se kreirale najljepše nogometne europske i svjetske priče, sigurno u 21. stoljeću. Camp Nou vapi za renoviranjem. Zaljubljenici u ovaj klub dolaze dnevno iz cijeloga svijeta. Karta za muzej nekih 20 eura, a ako ćete kavu u krugu stadiona, otprilike 10-ak. E pa, tko voli nek izvoli. Barcelona je sjajan klub, klub kojim se Katalonci ponose. Ali svjesni su trenutnog stanja u klubu. Neki dan je sam predsjednik Španjolskog nogometnog saveza izjavio da Barcelona svojim načinom rada, djelovanja, poslovanja zadnjih 10 godina sramoti samu La Ligu. Nađeni su naravno dokumenti koji dokazuju umješanost vrha kluba sa dogovaranjem sa sudcima kako će suditi se utakmice. Kažu nam domaći drukeri, arapski svijet ne pita za cijenu da uđu u Barcelonu, no domaćini se boje sponzorstva koji se kosi sa njihovim vjerskim poimanjem kako bi klub Barcelona trebao izgledati.
Uglavnom, usprkos tome, ništa konta Barce, rekli bi. A grad? Grad otprilike je duplo veći od Zagreba. Ali za živjet odmah, vjerujte mi, to šarenilo, te boje. Iako bi vaš reporter rađe u Salou ili obližnji gradić Reus ili Tragonju, sve manje, a opet ima sve, plaže, ma jednostavno božanstveno. I da, kad si u Barceloni ne vidjeti Plaza de Catalunya ili obližnju shopping trasu. I naravno, kad dođete u Barcelonu, onda vas bolja polovica pošalje i kupite nešto, La Rambla. Poznato okupljalište, ja bih rekao i šetalište, i u stvari pozicija za sve one dućane i one obopcije koje želite, sve na jednom mjestu, dakle jedan od glavnih centara Barcelone kada je shopping u pitanju. S Romeom Jozakom naravno nismo mogli, a da ne dotaknemo i domaće teme. Svaki puta kada zašteka u Dinamo, njegovo ime je tema, sjeti se našeg stručnjaka, pa tako i u recentnoj borbi prestolja u Maksimirskoj. Nije tajna da su ga svi htjeli, svi osim jedne osobe. Ne, nije pitanje Zdravko, niti Barišić. Ali s ovog rakursa i nakon viđenog kakav status on uživa u Saudijskoj Arabiji, u Barceloni, dolazak u Dinamo bilo bi ravan ispijanju cijanida prije skakanja s padobranom. No jasno, kod njega je uvijek srce prije racija, mi ga poznamo, na spomen pogotovo kluba Dinama ili našeg saveza, nogometa generalno hrvatskoga, sve jedno. Ali Hrvatska je moja, Hrvatska je u srcu, a samim time naravno i Dinamo. Bolilo me malo ovih dana kad sam vidio ova događanja koja su se događala, nisam bio zadovoljan generalno sa nekim ljudskim epilogom koji se događao i na samoj skupštini i općenito relacije ljudi koji su bili dugi niz godina u Dinamu, pa su onda malo lijevo, malo desno, malo skoči ovako, malo skoči onako. Ne volim ja osobno te stvari. Nažalost, to je planeta Zemlja, to je realno, očigledno neki ovaj svijet u kojem živimo. Ali da, bio sam za golica. Naravno, kad se govori o nekim najvećim stvarima, ovaj, u samom Dinamu uvijek sam ja tu i bit ću jednog dana, ako Bog da, ovoga, ponovo uvijek tu. Ali za sada, evo, neka nas je, što se kaže, ovdje. Tu smo, ovoga, uvijek ću pomoć svojoj državi i Dinamu. Evo, Dinamo je na turniru, bit će i sljedeće godine. Bio čelnik Dinama i Barišić, Imić, Mamić ili neko 55. Dinamo ima pozivnicu za turnir ovaj naš, odnosno moj saudijski, dok sam ja ovdje do vijeka, što se kaže. Ovaj, a idemo pomoć našoj državi općenito, ne samo kroz Dinamo, nego općenito da nam bude i da ovo što je bilo sada u Kataru, da nastavlja se i dalje i da ovaj osvjetljavamo obraz, ako preko ničeg drugog, onda preko sporta i nogometa, koji je definitivno jedan od najprepoznatljivijih ovaj ogledala svake države, pa tako i Saudije sada, a pogotovo naše Hrvatske. Uglavnom, zbog toga, evo, me uvijek zagolica, ali idemo korak po korak. Veseli me, moram reći, ovo što Hajduk također sada radi sa nogometnom školom, ovi neki iskoraci, da li je to kontinuitet ili slučajnost, pokazat će vrijeme. Volio bi da je kontinuitet, volio bi da postane kontinuitet, jer je automatski Hrvatska jača. Mi smo napravili ozbiljan nogometni imidž u svijetu sa Dinamom i sa Hrvatskom. Podržava to na visokoj razini će biti puno teže. Želim puno uspjeha, ako je to Dario Šimić, želim puno uspjeha njemu i svim ljudima u Dinamu. Uvijek sam na raspolaganju za bilo koje stvari koje se mogu pomoći. A ponovo da se vratim kratko i na Zdravka, taj čovjek vidjet će, pokazat će vrijeme koliko je napravio dobroga za hrvatski nogomet. Vjerovatno, ne znam, i sam legalizam neka prosudi do koje mjere će on trebati platiti ove neke stvari za koje ga se sumnjiči. Vidjet ćemo i kako i to ide, u kojem smjeru. Međutim, sa ljudske strane, ja sam živio 20 godina s tom osobom koji je bio abnormalni fanatik za stvaranje boljitka nogometnog i ovi uspjesi koji se danas događaju, povijest će jednog dana pokazati kako je to bilo rađeno i gledano i stvarano i kako to nije jednostavno ponoviti i napraviti. Ja sam bio sastavni dio, i to jedan od najbližih sastavnih dijelova stvaranja tog projekta. Tako da s te strane jako me boli kad kažem najbliži stvaraoci toga preko noći samo krenu u nekom krivom smjeru, a svi smo bili svjesni kako je to izgledalo od neke 99. kad sam ja došao u Dinamo, pa do recimo sad ove 2023. 25 godina, znam točno šta se događalo na koji način. Međutim, tu smo gdje jesmo, život ide dalje, naravno Dinamo je uvijek moj, bio sa lijevim ili desnim osobom tamo, ja sam uvijek tu za naše i Hrvate i Dinamo i Hajduk na kraju krajeva u bilo kojim okolnostima, neka nam je svima srećom. Rekli smo da je na ovom španjolskom turniru uz Valenciju, Newcastle, Saudijce, Dinamo sudjelovala i Crvena zvezda, koja pomalo ljubomorno gleda prema načinu kako hrvatski reprezentativni, a napose klubski sustav s mlađim kategorijama funkcionira. Kako to se uspješno nosimo sa bogatom Europom? Dinamo, Hajduk recentno.
Razgovarali smo sa direktorom Zvezdine omladinske škole Dragonom Mladenovićem, nekada sjajnim igračem i reprezentativcem, a na baš na dan kada na čelu Srpskog saveza imenovan Dragan Đajić. Iskreno nisam zadovoljan sa onim što smo napravili, jer sigurno postoje mnogo talentovane dece koja su ne samo kod nas u Srbiji, nego i kod vas u Hrvatskoj, samo što način na koji to recimo Dinamo koristi je mnogo bolji u odnosu na ono što Crvena zvezda trenutno radi. Znam sa kojim materijalom raspolažem trenutno u omladinskoj školi. Dosta igrača je otišlo u ozbiljne evropske klube od Manchester City-a, Eintrachta, Fiorentine, sad da ne nabrajam sve igrače, Valencije. Crvena zvezda bira ono što je treba. Generalno govorimo o omladinskoj školi Zvezde, ne dovodimo, ne gomilamo igrače, imamo dve ekipe, faktički omladinska škola ima dve ekipe, to je fudbalski klub Crvena zvezda i fudbalski klub Grafičar. Otprilike oko 550 klinaca trenira fudbal u 22 selekcije. Kada govorimo o tom pomicanju granica, dakle kada je riječ o stvaranju igrača i o njihovoj promociji, odnosno afirmaciji, na ovim prostorima, Dinamo je zadnjih 10-15 godina, pa čak možda i više, bio vjerojatno nekakav nit vodilja, nešto što ste, o čemu ste, što ste gledali, proučavali, koliko ste mogli uzeti iz tog recimo nogometnog koncepta. Dinamo je pravio sjajne rezultate i jednostavno ono što je Dinamo napravio prodajom mladih igrača i afirmacijom tih mladih igrača je napravilo sjajan utisak o fudbalu u Hrvatskoj. Rezultati koji su dolazili u reprezentaciji Hrvatske su posljedica onog što je u stvari Dinamo uradio sa mlađim kategorijama i afirmacijom tih mladih igrača. Crvena zvezda jednostavno je na tom putu. Kada govorimo o tim nekim alatima, postoji li možda neki alat koji biste vi iz Dinamovog koncepta, iz Dinamovog sustava uzeli i prekopirali i stavili ga u Zvezdu? Pa sigurno da postoji, ali to je sad nešto što je ovaj... Par rečenica. Pa recimo baš to, promocije mladih igrača u prvi tim, to je nešto što je Dinamo na mnogo većem nivou odradio i posljedica toga je apsolutno ti, da tako kažem, milijonski transferi koje Dinamo ima od prodaje mladih igrača iz svoje škole. Tu Zvezda kaska. Vjetar u leđa takvim ambicijama sigurno je činjenica da je Đajić, legenda Crvene zvezde, Dragan Đajić je preuzeo vaš nogometni savez, vaš fudbalski savez. Koliko će to pomoći, koliko će to promijeniti nekakva sad pravila igre, on ne najavljuje neke kataklizmične intervencije u srpskom nogometu? Pa sigurno će doći do promjena, određenih promjena, sad iskreno ne mogu da pričam o tome jer nisam upoznat sa stvarima vezano za taj deo Fudbalskog saveza. Desili su se promjene, izabrali smo novog predsjednika, Dragan Đajić je postao predsjednik, sigurno jedno veliko fudbalsko ime i čovjek koji za sebe ima ogromno iskustvo. Nadam se da to iskustvo sa svojim saradnicima može da prenese u delo i da jednostavno onaj uspjeh koji je Crvena zvezda pod njegovim vodstvom napravila tih 90. godina, to je postala prvak Evrope, jednostavno može deo da prebaci što se tiče organizacije Fudbalskog saveza. Treba dosta stvari da se poklopi kako bi se napravio neki uspjeh. Uspjeh ne može naravno preko noći da se odradi i potrebno je vreme, ali izgleda mi da u fudbalu najmanje vremena imamo. Dragan Stojković Piksi je u tu nekakvu reprezentativnu priču ušao na poseban način. Dakle, on je, gledao sam neke njegove press konferencije gdje bi on kazao u stilu vi dečki ne morate ništa, samo se opustite, igrajte ono što znate. Pobrojio simpatije, međutim nakon turnira vjerujem da su bile salve kritika kako po medijima, tako i po ne znam, forumima i od nogometnih autoriteta. Koliko će on imati tu nekako vremena, malo prije ste sami kazali da se ne daje dovoljno vremena razno raznim projektima i idejama? Ono što možda predstavlja problem, to je taj ego među igračima i jednostavno treba formirati tim, jer ekipa je sastavljena od pojedinaca i uvijek ekipa izbacuje pojedinca. Rijetko kad može da se desi da pojedinac izbaci ekipu, naravno kao Messi što izbaci Argentinu, ali jedan je Messi. Tako da Srbija mora da se okrene tom kolektivnom duhu u stvaranju ekipe. Da treba se možda dogoditi jedna slična priča kao u Hrvatskoj, a to je recimo da se srpskom nogometu dogodi jedan Zlatko Dalić.
Pa mislim da ono što je Dalić napravio sigurno je veliki uspjeh za hrvatski fudbal. Apsolutno, verovatno, mislim, mogu da pretpostavim, ne mogu da kažem sigurno, ali mogu da pretpostavim da je imao podršku Saveza. Jednostavno napravio je okosnicu ekipe koja već dugi niz godina zajedno igra. To su igrači koji za sebe imaju možda 10-15 godina u reprezentaciji Hrvatske i dodavao je ta mesta koja su odlazila, popunjavaju sa mladim igračima koji su dolazili. Opet kažem, to su većina igrača dolazi iz fudbalskog kluba Dinamo, mladih igrača koji su napravili prvo korake u fudbalskom klubu Dinamo, a onda kasnije u ozbiljnim evropskim klubovima. Sad se pitate, Ante Breko, a da nijednog trenutka nije spomenuo gastronomiju. Ma ne brinite, bilo je svega. Paelja, sve vrste riba, školjki, iberijski pršut, poznati kao pata negra. Ništa slično našem pršutu. Možda čak i jači, meni osobno. Na glavnim cestama trgovina miriše, kažemo tako, na sve strane. Kamioni, roba ide s jedne strane na drugu stranu. Velika je to jaka država u kojoj nemojte misliti da su plaće nešto bombastične. Hrana je izrazito jeftina i zato preporuka svakome tko namjerava da navrati ovaj dijel Katalonije. A delicije vas čekaju, snimili smo ih. Ako nije pata negra, nije za baziti niti pata blanka, je tako prijatelji? Do nekog novog puta i neke nove priče.